Ostavim za svoje riječi gaste koji su na vrhu. I ono što sam govorio u meritumu stvari, stojim i dalje iza toga. Da cijelo ljeto, da bi bila stanka, tu smo radili, organizirali okrugle stolove, dovodili stručnjake, 10 sveučilišnih profesora je bilo i na okruglom stolu vodi, 10 sveučilišnih profesora, zamjenici ministara, to nikoga ne zanima. Ali, ako se slučajno nađemo u plaku s nekim, jeli, na nastavnicama, to je neozbiljno. Posao saborskog zastupnika ipak ima potpuno drugu dimenziju. Ja sam to kritizirao gazde koji ljude, kolege, novinare, nekad tjeraju da rade stvarno ono smiješne stvari. Čemu bi pričali? Jel utjeke, nešto s kolegicom ne zgraviš. Da,